Još jedna osnovna vježba za koju vam je dovoljno pola kvadrata prostora, dakle niko nema izgovor da ju ne može raditi, klasičan obični čučanj vlastitom težinom. Kod čučnja je jako bitno voditi računa o tome da opteretite mišić, a ne zglobno, odnosno koštano tkivo. Josipa, molite, demonstriraj nam čučanj i ostani u donjoj poziciji. Evo, ovdje ste super vidjeli kako Josipa to radi. Dakle, možete si pomoći tako da mentalno zamislite kao da želite sjest na neki mali stolac koji se nalazi iza vas. Koljena su otprilike poravnata sa prstima, nije nužno da se totalno poklapaju, ali je bitno da vam koljena ne strše daleko iznad prstiju. Na ovaj način opterećeni su mišići, kvadriceps, gluteus, možeš se Josipa ustati. Dakle, pogodili smo ono što smo htjeli, aktivirali smo mišiće, a nismo stavili preveliki stres na zglobna tkiva i na koštana tkiva. Pola kvadrata prostora, 3 serije, po 10-15 ponavljanja i odradit ćete jednu sjajnu vježbu za noge i za gluteus.